Dobar dan svima, ne inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam donosim Volkswagen Polo 1.0 TSI u Trendline opremi. Od opreme možemo istaknuti prednja svjetla za maglu, te LED dnevna svjetla pored njih, aluminijski set felgi, 16 cola, trenutno na ljetnim gumama, te uz vozilo dolazi set 14 cola zimskih guma. Inače, vozilo je trenutno kod prvog vlasnika, dok je bilo u garanciji, servisiralo se isključivo u ovlaštenom servisu. A od nekih specijalnih oštećenja nismo primijetili ništa osim jedne crtice male na suvozačevim vratima. Klasika od gradske vožnje i parkinga. Inače je stanje dobro, te naravno provjerili smo stanje i sa mjeračem vlaka. Isto tako, stanje auta je provjereno i uređajem za dijagnostiku, te nisu primijećeni nikakvi problemi. Interijer je u vrlo urednom stanju, ne primjećujemo čak i neke specijalne znakove trošenja, a imamo prednja sjedala podesiva po visini. Ostatak opreme ćemo pogledati sa vozačeve strane. Tempomat naknadno doplaćen, automatska prednja svjetla, sva četiri automatska električna prozora, te električno podesive i grijane retrovizore, dodirni ekran, te manualni klima uređaj i USB priključak ispod njega. Sad ćemo upaliti vozilo. Vrlo uredno radi, nismo primijetili apsolutno nikakve probleme. Vozilo je danas dostupno putem Neostar platforme. Dolazi uz naše 12-mjesečno jamstvo, te ga je moguće financirati i putem leasinga ukoliko se za to odlučite. Očekujemo vas uskoro na probnoj vožnji. Hvala i lijepi pozdrav!